Plenković, predsjednik Hrvatskog narodnog sabora i gospodin Andrej Plenković, predsjednik Vlade Republike Hrvatske. Predsjednik Čovića, vi kao domaćin može uvod kratko. Vrlo kratko, prije svega hvala vama na interesu za ove naše aktivnosti danas. Hvala predsjedniku Vlade gospodinu Plenkoviću, jer nam je posvetio čitav dan za Bosnu i Hercegovinu. Jedan od najvećih konkretnih prijatelja Bosne i Hercegovine koji nam je u zadnjih desetak godina omogućio puno toga što nismo mogli sami napraviti, pa i sam čim treba je zahtjev za članstvo. A evo danas u jednoj izuzetno teškoj situaciji za Bosnu i Hercegovinu, gdje na različite načine komentiramo razinu krize, on je ponovo došao da kao veliki prijatelj ohrabri nas u sastancima i oko izvršne zakonodavne vlasti, da napravimo jedan unutarnji red, dogovor između predstavnika konstitutivnih naroda, da olakšamo svoj put i kad je pitanje izbora zakonodavstvo, da se pripremimo za iduće izbore, na pragu onog legitimnog predstavljanja konstitutivnih naroda, ali isto tako da nam vrlo snažno kaže dogovorite se, recite šta Hrvatska može pomoći kad je pitanje unutarnja ekonomska socijalna stabilnost i kad je pitanje europski put. Evo, zbog toga svega, hvala srca dragi Andreja dolasku. Mislim, na odavno nismo imali, bar zadnjih nekoliko mjeseci, optimističnijeg raspoloženja kod danas s tvojim dolaskom i u Sarajevo i u Bosni. Hvala lijepa, poštovani predsjedniče Čović, poštovane dame i gospodo iz medija. Meni je drago da smo evo na kraju ovog današnjeg posjeta Bosni i Hercegovini imali prigodu razgovarati sa članovima Hrvatskog narodnog sabora ovdje u Mostaru, prije toga položiti vijenac za poginule pripadnike Hrvatskog vijeća obrane, za civilne žrtve i na taj način još jednom iskazati pijetet prema onima koji su ostavili živote i to za slobodu Bosne i Hercegovine. A isto tako, danas čuti ovdje od predstavnika različitih političkih stranaka koji djeluju u okviru Hrvatskog narodnog sabora vrlo jasnu i snažnu poruku političkog konsenzusa. Ono što je meni bilo bitno da ovim okolnostima kada se Bosna i Hercegovina objektivno nalazi u jednoj višemjesečnoj krizi u pogledu normalnog i redovitog funkcioniranja i vijeća ministara i parlamentarne skupštine i činjenice da nije usvojen proračun, nego se privremeni proračun usvaja, da idemo polako u izbornu godinu, a da ove temeljna pitanja, dakle prethodna pitanja, konsenzus oko izbornog zakona još nije donesen, onda mi je ovakav jedinstven stav svih političkih stranaka, dakle ne samo Hrvatske demokratske zajednice, Bosne i Hercegovine, nego i drugih, bio vrlo bitan da razumijem raspoloženje političkih predstavnika hrvatskog naroda ovdje u Bosni i Hercegovini. Ta poruka je jasna. Ona se temelji na pridržavanju onoga što je temelj, što je ustavni okvir Bosne i Hercegovine, to je jedna država, dva entiteta, tri ravnopravna konstitutivna naroda i ravnopravnost i prava svih ostalih u Bosni i Hercegovini. I važno je da smo dobro razumjeli kako je to, možemo slobodno reći, zajednička linija svih hrvatskih stranaka. I zbog toga zalaganje za konsenzus unutar cijele Bosne i Hercegovine, a to mislim prije svega na političke stranke koje vode ove pregovore, da se postigne jedan dogovor u kojem bi i Hrvati imali svoje legitimne, istinske zastupnike u tijelima Bosne i Hercegovine, je vrlo važan i mi smo ga dobro razumjeli i dobro smo ga čuli. I s te strane ćemo na tragu mojih današnjih sastanaka i sa predsjedateljem vijeća ministara i sa kolegijem parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, dakle i zastupničkog doma i doma naroda, nastaviti podsjećati na ostvarivanje političkog konsenzusa, na jedan dogovor koji bi omogućio kvalitetno funkcioniranje u budućnosti institucija Bosne i Hercegovine i izborni proces. Smatramo da je to bilo dogovoreno od svih važnih, možemo reći, povijesnih aktera 95. i da nije dobro da se u kasnijem razvoju događaja na neki način demontirala praksa koju niko nije niti vidio tada da je uopće teoretski moguća, a kamoli da se u praksi konsolidira kao jedna situacija u kojoj se Hrvati realno gledajući ne osjećaju niti kvalitetno adekvatno zastupljene, niti se dobro osjećaju. Istodobno želimo nastaviti aktivan dijalog sa Bosnom i Hercegovinom, održati tijekom proljeća sjednicu Vlade Republike Hrvatske i Vijeća ministara u Hrvatskoj,
zajedničkim dogovorom pronaći najbolji termin za veliki gospodarski forum između hrvatskih gospodarstvenika i bosansko-hercegovačkih gospodarstvenika, unaprijediti trgovinsku razmjenu, gospodarsku suradnju, prometnu infrastrukturu, energetsku infrastrukturu, dakle u svim područjima biti aktivni i angažirani i naravno pomagati Bosni i Hercegovini na putu prema Europskoj uniji. Dragan je spomenuo u vremenu kad je on bio predsjedavajući predsjedništvo Bosni i Hercegovine, to je bilo onaj period početka 2016. godine, ja sam tad bio u jednoj drugoj ulozi kao jedan od nekoliko zastupnika hrvatskih u Europskom parlamentu. Napravili smo snažne iskorake da se stvore preduvjeti za predaju zahtjeva. Sama ta činjenica na neki način je nešto s čime smo i mi identificirani i zaista prijateljski, partnerski, dobrosusjedski, dobronamjerno, sa svim srcem želimo pomoći Bosni i Hercegovini na tom putu. To je okvir politike Republike Hrvatske i na tom tragu ćemo zajednički raditi u razdoblju koje je ispred nas. Evo, hvala na gospodinu. Hvala. Molim vas ime, prezime i medij za koje radite. Hvala. Hvala.